Uzmuju bih, dalje je bliže. Još jedna dilema, da li je Goran Opsenica Hrvat ili Srbin? Nakon brojnih špekulacija kako se izjasnio kao kandidat na opštim izborima, Cik je objavio njegovu kandidaturu. U dokumentu se jasno vidi da se izjasnio kao Srbin. Opsenica je inače aktuelni ministar zdravstva, rada i socijalne zaštite Hercegovačko-neretvanskog kantona kao pripadnik hrvatskog naroda, a sada mu je dodijeljen direktni mandat federalnog zastupnika iz reda srpskog naroda. Tvrdi kako je ovo greška Cika i da se izjašnjava kao Hrvat. Rekao mi je da on neće dati izjave na tu temu. Ništa promijenilo, nije ni da danas. Dakle, da on nema potrebe bilo što o tom komentirati. Dakle, vrlo jasno je rekao i ovo izjavu koja je bila objavljena jučer. Zanoćio sam kao Hrvat, probudio se kao Hrvat. Lažno izjašnjavanje po pitanju nacionalne pripadnosti u cilju ostvarenja političke pozicije bilježi se skoro na svim izborima, pa tako i u državi u kojoj se najviše priča o nacionalnoj i vjerskoj pripadnosti zarad političke fotelje, preko noći se postaje i Srbin i Bošnjak, ali i Hrvat. Na volji kandidata je da se izjasne kako žele, zato uslova nema. Zakon kaže da je to izjašnjavanje za izborni ciklus u kojem je kandidatska lista podnesena. Primjera je mnogo, počevši od najaktuelnijeg Gorana Opsenice, hrvatskog Srbina, do Edima Fejzića, bošnjačkog Hrvata, koji se, kako kaže, tako izjašnjava od početka političke karijere. Nas je u bosansko-podolskom kantonu na listama svih političkih subjekata, svih političkih stranaka bilo blizu 500, a ima mjesta samo za 25 u kantonskoj skupštini. Zar mislite da svak misli da može proći u kantonalnu skupštinu tako olako? Sabina Ćudić, zastupnica u Skupštini kantona Sarajevo, cijelu situaciju vidi kao paradoks diskriminatornog sistema. 2014. godine u izbornoj utrci kao kandidat iz reda ostalih odbijena joj je kandidatura za Federalni dom naroda zbog izjašnjenja iz 2012. godine kao Bošnjakinja. Tako da je Cik donio jednu odluku koja je u suštini praktične prirode u smislu kako bi na neki način definisalo pravila igre, ali koja sasvim sigurno bi pala na Evropskom sudu za ljudska prava. Mislim, vi nemate pravo ni na koji način da ograničavate kako se ljudi osjećaju i kako se izjašnjavaju. Na osnovu lažnih izjašnjavanja u Narodnu skupštinu Republike Srpske iz SDS-a Nina Bukejlović ulazi kao predstavnica Bošnjaka i Mijo Perkunić sa liste Za moju Bosnu i Hercegovinu, koji također nije Bošnjak. Ovdje se radi o sistemskoj zloupotrebi zadnjih 20 godina, gdje vladajuće partije imaju svoje Hrvate, nažalost, pa i Bošnjake, gdje kao takvi predstavnici Hrvata i Bošnjaka nemaju podršku svoga naroda na terenu. Tako da na ovaj način je zadovoljena forma Ustava Republike Srpske. Ovdje je riječ o izrugivanju kompletnog pravnog sistema vezanog za izbore, smatra struka, a takvi često bivaju i nagrađeni, pa ponovo izabrani na osnovu lažnog nacionalnog izjašnjavanja. Oni su pokazali da nemaju savjesti i zbog toga dolazi do ovakvog grubog izrugivanja. Jer ne možete zamisliti da bi neki ozbiljan, moralan političar se izjasnio drugačije nego što jeste, samo da bi dobio malo veću platu, da bi dobio neku poziciju. Ključno u svemu i jeste plata i beneficije pozicije koju političari dobiju, pa tako i u ovom slučaju lažnog nacionalnog izjašnjavanja, BH političarima cilj opravdava sredstvo na putu ka najunosnijoj profesiji.